Ako ste ikad posjetili Rijeku, vjerovatno ste čuli za slučaj koji je potresao cijelu gradsku zajednicu. Na kraju ću ti pokazati koji su detalji otkriveni u jednom od najvećih istraživanja u hrvatskoj povijesti. Ja sam vaš voditelj u svijetu true crime priča. Istražujemo slučaj koji je započeo kao običan nestanak, ali je brzo eskalirao u misteriju koja je zaintrigirala cijelu zemlju. Naime, jedan mladi čovjek je nedavno nestao u centru Rijeke, a njegova obitelj i prijatelji su u šoku. On je bio student, volio je istraživati i učiti nove stvari, a njegov nestanak je izazvao veliku zabrinutost među njegovim bližnjima. Koraci koje su vlasti preuzeli u ovom slučaju su bili jako obimni. Prvo, policija je počela s temeljitom istragom, uključujući i pretraživanje područja gdje je posljednji put viđen nestali mladić. Također, obavljena su detaljna saslušanja svih ljudi koji su ga poznavali, uključujući i njegove prijatelje i članove obitelji. Dalje, istraga se proširila na pregled njegovih aktivnosti na društvenim mrežama, kao i analizu njegovih financijskih transakcija. Svi ovi detalji su bili od velikog značaja za istragu, jer su pomogli da se bolje razumije karakter i ponašanje nestalog mladića. Tijekom istrage, otkriveno je nekoliko detalja koji su upućivali na moguće razloge za njegov nestanak. Naime, mladić je bio u financijskim problemima, zbog čega je bio suočen sa velikim stresom i pritiskom. Također, imao je i neke osobne probleme, koji su ga možda potaknuli da ode iz grada. Nakon detaljne analize svih činjenica, istraga je došla do nekih interesantnih zaključaka. Na primjer, otkriveno je da je mladić imao planove da ode iz Rijeke već nekoliko mjeseci prije svog nestanka. Također, pronađeni su i neki dokazi koji upućuju na to da je on možda imao neke kontakte sa ljudima koji su mu nudili pomoć u njegovim financijskim problemima. Na kraju ću ti pokazati koji su detalji otkriveni u jednom od najvećih istraživanja u hrvatskoj povijesti. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.